Imamo toleranciju nad nasiljem nad ženama, bilo koji oblik tog nasilja. Da li se radi o fizičkom ili o psihičkom? Da li se radi o neravnopravnosti muškaraca i žena također? I to je svojevrsno nasilje. I zato pozivam sve muškarce ovoga grada da se odupru nasilju i da spriječe svakog nasilnika kojeg vide da želi počiniti ili počinjava nasilje. Pozivam i državne institucije da rade svoj posao. Gledat ćemo ih. Mi ćemo im standard u gradu Zagrebu dignuti. Pozivam i vjerske institucije, civilno društvo i gospodarstvenike, gdje također ima neravnopravnosti među ženama zbog nejednake plaće između muškarca i žene za jednaki posao. Sve zajedno nas pozivam da se odupremo ovom primitivnom ponašanju iz povijesti koje mora prestati ako želimo biti moderna država i moderno društvo 21. stoljeća koje je utemeljeno na ravnopravnosti svih ljudi, prije svega muškaraca i žena.